Ovoga smo tjedna pogledali listu sa tjednim prosjekom najgledanijih emisija na svim televizijama koje emitiraju u Hrvatskoj. Svih 7 dana prošloga tjedna najgledanije je bilo pola sata od 19:30 do 20 sati na prvom programu Hrvatske televizije. Dakle, dnevnik, sport i vremensku prognozu vidjela je četvrtina Hrvata, odnosno oko 50% gledatelja koji su u tom trenutku gledali Hrvatsku televiziju. Malo nižu gledanost, ali vrlo blizu spomenutoj, imala su izvlačenja brojeva Hrvatske lutrije. Iznimno veliku gledanost imale su humorističke zgode i nezgode obitelji Kosmički, odnosno serija Odmori se, zaslužio si. Vidjelo ju je gotovo 1 milijun ljudi, odnosno gotovo 48% onih koji su gledali televiziju u to vrijeme. Nakon spomenutih emisija najviše ste gledali Tarika Filipovića kviz 1 protiv 100. I taj je kviz gledala polovica gledatelja koji su u tom trenu gledali prvi program HTV-a. Potvrdila se uvijek visoka gledanost zanimljive i intrigantne Latinice, koju je vidjelo oko 800.000 Hrvata, odnosno oko 45% gledatelja koji su tada gledali televiziju. 10. je i ovoga tjedna bila jedna od najdugovječnijih emisija HTV-a, Plodovi zemlje. Pred ekranima su zadržali oko 30% gledatelja koji su tada gledali televiziju. Zasigurno ste čuli ili pročitali kako neka emisija ima veliku gledanost. No, manje se zna kako se mjeri ta gledanost. Sve kreće od popisa stanovništva. Iz tih podataka doznaje se starost, dob, spol, obrazovanje i druge sociodemografske karakteristike. Prema njima je napravljen uzorak koji predstavlja čitavu Hrvatsku. 660 obitelji u Hrvatskoj na svojem televizoru ima ugrađen People Meter. Taj uređaj za mjerenje gledanosti bilježi koji program koliko dugo prate ukućani. Ispitanici su nepoznati javnosti, ne smiju primati novčanu naknadu i reprezentativni su uzorak cijele populacije. Na početku svake godine radi se bazično istraživanje na uzorku populacije koja je 7 puta veća od panela, oko 4200 kućanstava, iz kojeg mi dobimo neku realnu sliku Hrvatske u malome, televizijsku sliku socijaldemografske kategorije i koje predstavljaju Republiku Hrvatsku. Putem šifre na posebno daljinskom upravljaču, članovi obitelji zasebno prijavljuju praćenje programa. Svaki gumb predstavlja određenu osobu u tom kućanstvu. Ukoliko osoba dođe pred televizor, stisne broj 1, kaže se, znači dobro došla ta osoba, sve što bude na televizoru gledano pripisuje se toj osobi koja je prisutna u tom trenutku pred televizorom. Ukoliko dođe druga obitelj, drugi pojedinac stisne drugi gumb i također onda se pretpostavlja da su oba dvije osobe pred televizorom. Postoji gumb i za goste, a sve dobivene podatke obrađuju analitičari u AGB Nielsen Media Research Grupi, koja je istraživanje u Hrvatskoj počela 2003. Onoliko koliko u našem panelu ljudi gledaju taj program ili tu emisiju, statistički je tako reproducirano, znači na cijelu Hrvatsku. To je prava slika stanja. Ispitanici se provjeravaju 2 do 3 puta godišnje, a mjeri se gledanost domaćih te, ako ispitanici imaju tu mogućnost, stranih programa. Velika prednost je toga što je to znači panel, to jest fiksni ljudi su u našem panelu, znači može se analizirati, to jest može se vidjeti znači stvarno koliko ljudi gledaju televiziju. Svake noći podaci se šalju u jedinstvenu bazu u AGB-u. Ovakav je način istraživanja, za razliku od primjerice ankete, vjerodostojniji, jer svaka osoba sama bilježi ono što gleda. I ovaj tjedan služba gledatelja primila je mnogo vaših e-mailova, telefonskih poziva i pisama. Drago nam je što želite komentirati, predlagati i pitati o programu, emisijama i svemu što je vezano uz Hrvatsku radioteleviziju. Već nekoliko puta odgovorili smo gledateljima o nastavku emitiranja australske sage o McCloudovim kćerima, ali još uvijek stižu upiti o 8. sezoni serije. Ona je snimljena i bit će emitirana u proljeće 2009. godine. U kontakt centru, gdje se zaprimaju vaši pozivi, postoji dani kada se posebno mnogo vas javi, a to je nakon emitiranja emisije Nedjeljom u 2 i Latinica. Pohvaljujete emisiju Na rubu znanosti i njezin novi termin emitiranja ponedjeljkom u 18:35 na drugom programu.
Volite gledati TV kalendar, za koji kažete da vas uvijek podsjeti na učenje povijesti i datume koje je teško pamtiti. Zabavlja vas obitelj Kosmički u seriji Odmori se, zaslužio se. Zanimaju vas i dokumentarci prikazani na hrvatskoj televiziji i rado ste gledali Azijsku pustolovinu. Ovaj put imamo i slušatelje Hrvatskog radija, koji vole slušati glazbenu emisiju Vrijeme vinila, autora Duška Kneževića na drugom programu. Jedino što žele da se emisija reprizira u poslijepodnevnim satima. Javljate se i dalje svojoj službi gledatelja.